Assalamu alaikum poštovani gledatelji. Gledate Ramazansko druženje sa profesorom doktorom Akbarom Idijem. Danas pričamo o vrstama posta. Postoji vanjski misaoni post srcem, ali više o tome reći će nam profesor. Profesore, dobro nam došli. Evo, približite nam značaj posta, njegovu istinsku vrijednost. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi tahirina wa ashabihi al-muntajabin. U ime Boga, sveopćeg dobročinitelja, milostivog. Hvala Allahu, gospodaru svjetova. I neka je Božji blagoslov i mir sa našim predvodnikom Muhammedom, njegovom čistom porodicom i odabranima ashabima. Cijenjeni gledaoci, u prošloj emisiji razgovarali smo o vrstama posta. U našim islamskim predanjima i riječima naših mudraca vidimo da postoje izrazi koji ukazuju na to da postoje različite vrste posta. Nekada se u predanju ukazuje na post tijela, to je stomaka, a nekada na post naših misli i mišljenja, a nekada pak na post naše duše, nefsa. U današnjoj raspravi nastojat ćemo nešto više kazati o vrstama posta. Post dijelimo u 3 vrste: post tijela, post duše i srca i post misli i mišljenja. Budući da je Islam jedna sveobuhvatna škola i da je njen cilj dovođenje čovjeka do savršenstva i sreće u različitim njegovim dimenzijama, intelektualnoj i moralnoj dimenziji, društvenoj i ličnoj dimenziji, materijalnoj i duhovnoj dimenziji, budući da Islam želi čovjeka u svim dimenzijama njegovog bića dovesti do savršenstva, sasvim je logično da nam ponudi programe koji su u stanju da svaku od navedenih dimenzija čovjeka dovedu do njenog savršenstva i sreće. Post je jedan od onih naprednih, razumnih i mudrih zakona koje je uzvišeni Allah propisao za razvoj čovjeka, kako za njegovu ličnu, tako i za društvene dimenzije. Kao što smo u prošlim emisijama kazali, uzvišeni Allah je rekao: o vjernici, propisujem vam post, kao što je propisan i onima prije vas. I vama sljedbenicima islamskog umeta, sljedbenicima najsavršenije i najpotpunije vjere propisan je post, kao što je propisan onima i prije vas. Prema tome, ovaj sveobuhvatni napredni propis, koji u sebi krije mnoge koristi dobra za čovjeka, logično je, ima i svoje vrste. Jedna od tih vrsta u skladu sa različitim predajama koje postoje nazivamo postom tijela ili postom stomaka, a o njemu i o njegovim uvjetima govorit ćemo nešto opširnije. U predanju se kaže: post tijela je voljno suzdržavanje od hrane. To znači, post tijela je da se čovjek svojom voljom suzdrži od unošenja svega u stomak i da se uzdrži od nefsanskih prohtjeva i tjelesnih žudnji, bojeći se kazne i težeći nagradi i sevapu. On je sebe obavezao na post u želji da se sačuva Božje kazne i da bi postigao duhovnu nagradu i vječnu sreću. Cilj njegov je da sačuva se vatre i postigne užitke, lagodu i spokoj. Ovo što govorite je zaista važno. Zar postoje razlike u postu? این یکی از بحث‌های خیلی خوب هست که اتفاقاً اسلام بهش توجه کامل کرده. یکی از مسائل روانشناسی هست که اسلام هم به این توجه کرده. نگاه کن. Ovo je jedna veoma bitna rasprava kojoj Islam pridaje veliku pažnju. Jedno od psiholoških pitanja. Vidite, sa stanovišta antropologije i poznavanja duše čovjeka, ljudi su međusobno različiti. Neki su ljudi spremni za odgoj, poštivanje zakona, uvažavanje prava drugih, poštivanje društvenih zakona, moralnih ili vjerskih principa, isključivo onda kada im se zaprijeti kaznom. Odnosno, strah je taj koji ih motivira. Ako ne bude straha, oni će nastaviti sa kršenjem zakona i svojim agresivnim ponašanjem. Kuranskim riječima rečeno, mi njima opomene i savjete kazujemo. Drugi dio ljudi su oni ljudi koji se odgajaju podsrekom i ohrabrenjem. Kada takvim ljudima odredimo nagradu, ohrabrimo ih i potaknemo na stizanje do ove nagrade, do užitka, bogatstva, stepena i položaja, oni se preodgajaju i popravljaju, kako bi izvršili dobra i plemenita djela. Mi ovo možemo jasno vidjeti u nogometnim timovima. Pogledajte koliko truda ulaže jedan tim, koliko se zalaže, koliko novca troše, kako bi se popeli na pobjedničko postolje i bili postavljeni kao pobjednici.
Oni spadaju u tu skupinu. Postoji jedna druga skupina ljudi koja sa stanovišta duše i psihe ni strah od kazne i kažnjavanja ne može potaknuti na čuvanje svetosti i granica, ani na poticaj na spokoj i miran život. Naprotiv, oni sami po sebi vole ljudskost, ljubaznost i ljubav. Odnosno, oni su po svojoj biti takvi da i sami ljudski principi potiču na činjenje dobra. Upravo ovdje imamo taj primjer. Uzvišeni Allah odredio je 3 nagrade ljudima, od kojih svaka odgaja jednu od dimenzija čovjeka. Neki se ljudi pokreću upozorenjem i prijetnjom, neki ohrabrenjem, a drugi ljubavlju i voljenjem. Ispričat ću vam sada jednu priču. Kažu da je jedan stari čovjek išao nekom ulicom. Na ulici su vršeni radovi, odnosno popravke. Pločnik je bio razrovan. Taj stari čovjek išao je duž ulice i gotovo je stigao do samog njenog kraja, kada ga je iznenada udarilo auto i slomilo mu nogu. Ljudi su se okupili oko starca i odvezli ga u bolnicu. U bolnici su ga bolničari preuzeli i smjestili u sobu. Nakon nekog vremena ugledaše starca kako ustaje i želi da ide. Rekoše mu da ne može hodati i da mora ostati u bolnici da bi mu uslikali nogu, jer mu je najvjerovatnije pukla neka kost. Starac je neko vrijeme sjedio, a potom je rekao: ne, ja moram ići. Ustao je i hramljući krenuo. Rekao je: veoma mi se žuri. Jedan od bolničara ga upita: starče, zašto žuriš? Noga ti je povrijeđena, a velika je vjerovatnoća da ti je kost slomljena. Čemu tolika žurba? Starac odgovor: žena me čeka, moram ići do nje. Rekoše mu: mi ćemo je nazvati i javit ćemo joj da si u jednoj lakšoj nesreći malo povrijeđen i da se nalaziš ovdje u bolnici. On reče: nažalost, moja žena pati od bolesti zaborava i nije u stanju shvatiti. Čak se i mene ne sjeća, stoga ja svakoga jutra odem do nje, sjedem pored nje i sa njom doručkujem. U čudu oni starcu rekoše: pa dobro, oče naš dragi, žena koja ima bolest zaborava, čak se ni tebe ne sjeća. Pa kakve veze ima, hoćeš li biti sada pored nje? Zašto ti svakoga dana stvaraš samom sebi teškoću kako bi bio uz nju? Starac na to reče: jeste, ona mene ne poznaje, ali ja nju poznajem. Ona je bila jedno vrijeme moj životni saputnik i sada, kada ju je pogodila ovakva bolest, da li da je ostavim sam? Ovo je primjer jedne iskrene brige, jedne iskrene ljubavi, jedne ljudskosti na najuzvišenijim visinama. Ako se u srcu čovjeka ugnjezdi ljubav prema Bogu, koji je beskrajna ljepota, čovjek će zasigurno biti u stanju činiti mnoga djela koja se našim površnim pogledima čine nemoguća. Prema tome, upravo ovo psihološko načelo učinilo je da se vjerski propisi i zakoni usklade s njima. Dio propisa i zakona su u svrhu kažnjavanja, u svrhu upozorenja. Zato se ljudima uputi opomena da će, ukoliko se uradi određeno djelo, suočiti se sa posljedicama i kaznama. Neki zakon su svrhu slasti i boljitka, u kojima se kaže: ako uradiš to i to, postićeš tu i tu blagodat i ostvariti boljitak. Dok su neki propisi u svrhu ljubavi, za ljubav, u cilju spoznaje jedne istine uzvišenije od svih materijalnih slasti i užitaka. William James, poznati američki psiholog, imaju jednu lijepu rečenicu. Ona kaže: molitva predstavlja odnos čovjeka prema cijeloj egzistenciji. Dova iz bilja dove nije u tome da se samo dignu ruke, nebitno da li prema nekom čovjeku ili prema Bogu. Bože, daj mi tu i tu blagodat. Bože, od mene odstrani tu i tu nedaću i teškoću. Ne, nije to suština dove. Dova je veza čovjeka sa svim dijelovima svijeta i tvorcem svih dijelova svijeta. Zato, kao što smo već prije kazali, kada su u pitanju Hazreti Ali, mir neka je s njim. Šta da učinimo da bi se našli u okrilju Božje milosti i da bismo živjeli u sjenci milosti i ljubavi Božje? On tada odgovara: svoju dobronamjernu nakanu usmjeri ka cijelom čovječanstvu. Cijelom čovječanstvu znači onima koji su vjernici, monoteisti i onima koji nisu monoteisti, svim ljudima. Pogledajte, naš poslanik koji je poslan kao milost svjetovima, toliko se ražalosti kada nevjernici odbijaju povjerovati i kada se žestoko opiru njegovom pozivu vjeru, tako da Kuran govoreći o tome kaže: pa zar ćeš ti za njima od tuge svisnuti, ako oni u govor neće da povjeruju. To je poslanikova ljubav, a poslaniku nikakve koristi neće donijeti to hoće li oni povjerovati ili ne. Vjerovali oni ili ne, to od poslanika neće udaljiti patnju. Ono što poslanika čini tužnim je nedostatak ljubavi prema Bogu, ljubavi prema ljudskosti, ljubavi prema uzvišenim ljudskim vrijednostima. Propisi i zakoni naše vjere su tako uspostavljeni da se svako može koristiti tim propisima u skladu sa zahtjevima svoje duše.
Časni Kuran, kao jedna sveobuhvatna knjiga, čija je cilj sreća čovjeka, sa punom preciznošću vodi računa o 3 principa. A budući da je to knjiga koja obuhvata sve, u njoj nalazimo i upozorenje, i podstrek, i ljubav. Kuran upozorava: o ljudi, ako snagu i moć budete imali, nipošto zbog nekog neosnovanog razloga, izgovora, ne činite pokolje i ljude ne lišavajte njihova života. Kuran jasno kaže: onome ko hotimično ubije vjernika, kazna će biti džehennem, u kome će vječno ostati. Ako neko ubije nevina čovjeka vjernika, da na to nema pravo, čekaju ga 4 kazne. Prva, džehennem, u kome će vječno ostati. Druga, Allah će na njega gnjev svoj spustiti. Upravo ono što uvijek u svom namazu tražimo, da ne budemo od onih koji su protiv sebe srdžbu izazvali. Ovo je slogan miroljubivog života muslimana i cijeloga svijeta. Bože, ne spuštaj svoju srdžbu na mene. To znači: Bože moj, ne dozvoli da ruke moje budu uprljane krvlju, da se ruke moje uprljaju zločinom. Treća, i prokleće ga, a upravo je ono što je Bog rekao šejtan: i neka se prokletstvo zadrži na tebi do dana sudnjega. I četvrta kazna, i patnju mu veliku pripremi. Znači, pored 3 navedene kazne, njega čeka i jedna bolna patnja. Zasigurno je ova žestoka patnja pripremljena da mi ljudi ne bi bili takvi zbog umišljenih razloga i izgovora ubijamo druge ljude i vršimo pokolje. Ako vas upitaju kao jednog čovjeka, kao jednog muslimana, kao jednog čovjeka koji vjeruje u ljudskost, vjeruje da ovaj svijet ima onog ko njime upravlja, da li bi se događali ovoliki zločini i pokolji koje muslimani čine jednim drugima, da vodimo računa samo o ovom jednom kuranskom ajetu? Ne trebamo li se bojati ili u najmanju ruku gledati sa nevjericom u sve to i pitati se: zašto i zbog čega? Prema tome, ova vrsta propisa neke ljude sprečava da posegnu za izdajom, kriminalom i kršenjem tuđih prava. U vezi sa podsticanjem, Kuran kaže: a ako neko bude uzrok da se nečiji život sačuva, kao da je svim ljudima život sačuvao. Onaj ko pokloni nekom život, sačuva mu život i spasi ga od zamke nedaća, sačuva ga stramputice i uputi ga, kao da je cijelom svijetu život sačuvao. A sad zamislite kolika je nagrada nekom ko spasi cijelo čovječanstvo koje se našlo u opasnosti. Neko želi uništiti čovječanstvo, a neko dolazi i spašava to čovječanstvo. Koliko će velika biti nagrada tom čovjeku? Kažu: pa dobro, kada je to tako, ja se trebam potruditi, svoj trud i napor usmjeriti ka tome da služim čovječanstvu, sačuvati život nečiji, a i mi znamo, a i vi znate da su ovo riječi iz Kurana. Očuvanje života znači spas čovjeka. Neko se utapa i zapomaže, a vi ga spasite. Za takvog čovjeka kažu da kod tog čovjeka ima pravo na njegov život. Jedan ljekar dođe i pokuša da spasi život nekom bolesniku. Kažu da on uz Božje dopuštenje ima vlast nad životom tog čovjeka. Uz to što postoji podstrek i ohrabrenje za vječne užitke i sreću, postoji i podsticaj na rad i zalaganje. Takav osjećaj treba imati jedan ljekar. Jedan student treba osjećati da će, ako bude dobro učio i postane ljekar, spasiti na desetine, na stotine života, a kolika će mu samo biti nagrada od Boga za ta njegova djela. Jedan inženjer također, jedan poljoprivrednik isto tako, jedan radnik isto tako. Treba služiti čovječanstvu. Jedan bogat čovjek vidi mladića koji posjeduju veliku nadarenost, ali zbog nedostatka novca ne može studirati i nastaviti svoje školovanje. Ako on bude na usluzi tom mladiću i omogući mu školovanje u srednjoj školi ili na fakultetu ili u drugim obrazovnim ustanovama, koliku će samo on nagradu dobiti od svog gospodara. U drugom dijelu časni Kuran govori nam o ljubavi i brižnosti. Kuran kaže: pravi vjernici još više voli Allaha. Oni koji vjeruju u Boga posjeduju najveću ljubav. Kako to da imaju najsnažniju ljubav? Vidite, čovjek po svojoj prirodi voli ljepotu. Ako uđete u neki bazar i prođete pored cvjećare, bez razmišljanja ćete zastati i pogledati u cvijeće. Prođete li pored zlatare, a ovo se posebno odnosi na žene, staćete i pogledate. Jedan psiholog veoma je lijepo to opisao. On kaže da je odlazak na bazar za ljude obaveza, a za žene zabava. To znači da žene odlaze u kupovinu i zabave. Zašto? Zato što posjeduju suptilnu dušu, vole blagost i suptilnost, vole ljepotu, vole lijepe prizore. Prema tome, časni Kuran nam govori o ljubavi.
A zašto? Zato što je Bog apsolutna ljepota, apsolutno savršenstvo, apsolutna snaga, a čovjek po svojoj prirodi voli savršenstvo, ljepotu i čistoću. Ili na drugom mjestu Kuran kaže: ako Allaha volite, mene slijedite i vas će Allah voljeti i grijehe vam oprostiti. To znači da je jedna od naredbi koje je Allah uzvišeni obznanio Božijem poslaniku uspostavljanje veze sa Allahom na temelju ljubavi, uspostavljanje veze i odnosa između onog koji voli i onog koji je voljen. Ili u raspravi ljudima koji odbacuju propise vjere, Kuran kaže: o Božji poslaniče, reci, ako su vam očevi vaši, sinovi vaši, supruge vaše i stanove i trgovine koje imate draži od Allaha i njegova poslanika, onda pričekajte dok Allah svoju odluku ne donese. Pričekajte pa ćete vidjeti kakva će vam sreća biti uskraćena i šta ste propustili. Jedan pjesnik je rekao: svoju vjeru za dunjalog prodati znak je tupavosti. O ti nerazumni, za sve ništa ti kupuješ. Kažu, ako čovjek proda i zanemari svoju vjeru i prihvati se ovoga svijeta, to je znak njegove nerazumnosti. Zašto? Zato što vjera znači i ovaj i onaj svijet. Vjera podrazumijeva boljeg čovjeka i bolje društvo. Vjera podrazumijeva i materijalnu i duhovnu sreću. Dunjaluk je samo dio toga, a pored toga ni dunjaluk se ne može steći bez vjere. Ali mi vjeru zbilja nismo tako razumjeli. Vjeru smo saželi u jedan skup ibadeta i propisa, u zikrove bez značenja i sadržaja, na namaze bez razumijevanja i svjesnosti. To je nešto sasvim drugo. No suština i cilj vjere je sreća čovjeka, kako u njegovom ličnom, tako i u društvenom pogledu, kako u materijalnom, tako i u duhovnom smislu, isto tako i sreća u njegovom porodičnom okruženju. Ja sam prošle godine bio ovdje kod vas i pročitao sam jedan hadis koji bih volio i ovoga puta ponoviti. To je jedan prelijepi hadis koji ukazuje na značaj položaja poslanika i vjere. Božji poslanik je kazao da ukoliko čovjek sjedne pored svoje supruge, pored svoje djece, okupi ih oko sebe i upita ih kako su i šta rade, ja bih kazao, zadovolji njihove psihičke potrebe, njihove etičke, duhovne i ljudske potrebe, jer kao što čovjekovo tijelo ima potrebu za hranom, tako i njegova duša ima potrebu za ljubavlju. Dakle, ako 1 sat brižno i ljubazno razgovaramo sa svojom ženom i djecom, a nije potrebno da on sjedi s njima i čita tumačenje Kurana, nego da vodi sasvim običan razgovor, taj čovjek će za taj svoj postupak od uzvišenog Allaha dobiti nagradu koja je veća od nagrade one osobe koja je otišla u Medinu do poslanikove džamije i zatvorila se u tikafu u poslanikovoj džamiji 3 dana, to jest 3 dana postila danju, a noću do zore ibadet činila. To je zato što Božji poslanik zna kakve tragove ostavlja ljubav na život čovjeka. U tom smislu, stručno kazano, propisi i zakoni naše vjere oslanjaju se na 3 stožera. Stožer upozorenja, stožer ohrabrenja i stožer ljubavi. A post je jedan od propisa koji postoje zbog nas. Prema tome, prvi naš dio je post tijela ili post stomaka. Zašto smo kazali da je sinteza jednog izbora i slobode praćenih našom voljom za suzdržavanje duše od prohtjeva koji su propisima i pravilima pojašnjeni od jednog vremenskog razdoblja do drugog, a tokom kojeg čovjek ne treba ništa objedovati. Drugo, motivacija čovjeka u ovom dijelu je da se sačuva od kazne koja slijedi ukoliko ne bude postao, a isto tako da stekne nagradu za svoj post, o čemu ćemo, ako Bog da, govoriti poslije. Kazat ćemo koji su to uvjeti da bi ova vrsta posta bila ispravna. Potom ćemo govoriti o postu misli, a nakon toga o postu naše duše, odnosno našeg srca. Molim Allaha da nam svima pomogne da budemo od onih kojima je On zadovoljan i da obavimo ovaj post tako da nam on bude od koristi. کسانی که ایمان دارند خدا را باور دارند شدیدترین حب رو دارند. چطور شدیدترین؟ نگاه کنید. Temeljito i jasno. Hvala vam lijepo i sutra se vidimo u istom terminu. Dragi gledatelji, budite uz Hayat TV i sutra donosimo podjednako bitno. Prijatno.